U okviru projekta Svjetlo u mraku namijenjenog pomoći slijepim i slabovidnim osobama po programu malih grantova Fondacije Mozaik, Udruženje Anea Mladi Gračanice je za sve slijepe i slabovidne osobe obezbijedilo bijele štapove te određeni broj šahova, domina i drugih rekvizita za razonodu prilagođenih slijepim osobama. Projekat su financijski podržali Ured Svjetske banke u BiH i Fond Otvoreno društvo BiH, a partneri u realizaciji Udruženju mladih Anea su bili Udruženje slijepih i slabovidnih građana i općina Gračanica. Svjetlo u mraku je projekat koji je nastao nakon analize potreba i problema slijepih i slabovidnih osoba na području općine Gračanica, koja je pokazala da je najznačajniji problem slijepih osoba nedostatak odgovarajućih pomagala za normalan život slijepih, među kojim se posebno ističe problem manjka bijelih štapova. Naša saradnja sa svim nevladnim organizacijama, sa organizacijama koji radi na zaštiti vitalnih interesa osoba sa invaliditetom, tu prije svega mislim i na osobe slijepe, je jako razvijena, jako dobra. Tako da i ova sama aktivnost je dobro došla od humanitarne organizacije ANEA. Pored materijalnih potreba, jedno od važnijih pitanja je psihička bezbolna integracija slijepih osoba u lokalno društvo, te upoznavanje stanovništva sa postojanjem i problemima slijepih osoba u njihovoj zajednici. Ovo danas što se dešava, to je nešto što nam otvara svjetlu budućnost i prepoznali ste osobe kojima je najpotrebnija nekakva pomoć zajedno s nama i evo što vodite ovaj projekat. Ja evo i ovdje obećavam i da će i ovo udruženje i jedno i drugo i svi oni kojima je potrebno imati još bolju podršku lokalne vlasti, jer smo svi zajedno neko ko pravi ambijent. S ciljem upoznavanja stanovništva sa potrebama slijepih osoba, mladi iz ANEA su sa članovima udruženja slijepih prošetali gradskim ulicama. U nastavku implementacije projekta u narednim danima bit će organizovana edukacija kretanja sa bijelim štapom za slijepe osobe i seminar o potrebama slijepih osoba za građane.